Jednog lijepog jutra u veselom mravinjaku sve je mirisalo na cvijeće. Mravko Travko izašao je ispred svoje kuće da pozdravi novi dan. Tada je ispred njegovih nogu sletio neobičan smotuljak papira. Kako zanimljivo! Pitam se, šta se krije u ovoj mapi? Šta si pronašao, Mravko? Mravko polako otvori mapu. Na njoj piše: ko želi pronaći blago, mora proći kroz 3 stanice. Hoćemo li zajedno? Mapa je pokazivala put. Mravko Travko i Mravka Plavka polako su hodali kroz mravinjak, dok nisu stigli do male kuće ukrašene velikim šarenim slovima. Na vratima je pisalo kuća slova. Čim su prišli, začuli su glas. Dobrodošli, recite, koje slovo čujete na početku riječi mrav? Hajde da dobro poslušamo. Djeco, hoćete li nam pomoći? Djeco, hoćete li nam pomoći? Da vas čujem. Slovo M, tako je. Na mapi se pojavi prva zlatna zvjezdica. Prva zvjezdica pokazala je novi put. Prijatelji su nastavili lagano hodati, sve dok nisu stigli na trg brojeva. Na sredini trga bile su 3 mrvice. Mravko ih pažljivo izbroji. 1, 2, 3. Evo još 2. Koliko ih sada ima? Hajde da brojimo zajedno. 1, 2, 3, 4. 5. Na mapi se pojavi druga zvjezdica. S 2 osvojene zvjezdice, mapa ih je odvela do mirne ulice, pune knjiga i olovaka. Na kraju puta čekala ih je posljednja poruka. Na njoj je pisalo: šta listove ima, a drvo nije? Znate li vi odgovor? Knjiga? Pa pojavila se i 3. zvjezdica. 3 zvjezdice otvorile su put do malene drvene škrinje. Mravko Travko polako podigne poklopac. Unutra nije bilo zlata, nije bilo ni dragulja, samo lijepa knjiga i jedno pismo. Mravko ga pročita na glas. Pravo blago je ono što naučiš i što možeš podijeliti s drugima. Onda smo danas postali bogatiji. Zato što smo naučili nešto novo. I tako, sretni i ponosni, Mravko Travko i Mravka Plavka vratili su se kući. Tog dana nisu pronašli zlato, ali su pronašli nešto mnogo vrijednije, znanje. A znanje je najveće kada ga dijelimo s drugima. Minjo, hoćete li vi danas naučiti nešto novo? Vidimo se u sljedećoj avanturi. Minju, minju, djevojčice i dječaci. Trči, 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 trči vjeverica, nosi plješnik mal. Ona traži drugove, da sa njima podijeli svoj dar. Kakva je to snaga što se širi svuda, to je snaga dobra kada voliš druga. Trči, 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 trči vjeverica, nosi lješnik mal. Pronašla je drugove, da sa njima podijeli svoj dar. Trči, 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 trči vjeverica, nosi lješnik mal. Ona traži drugove, da sa njima podijeli svoj dar. Kakva je to snaga što se širi svuda, to je snaga dobra kada voliš druga. Trči, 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 trči vjeverica, nosi lješnik mal. Pronašla je drugove, da sa njima podijeli svoj dar.
Djevojčice i dječaci, dobrodošli u novu mravotičnu, fantastičnu, divnu, predivnu epizodu Mravko, Travko i prijatelji. Ma šta govoriš? Mravko kaže da od danas hoće da mu sve bude u crvenoj boji kao što je ova marama. Ja ne znam stvarno šta je to, otkud to. Samo Jao, crvena. Mravko, pa šta ćemo sa plavim nebom? Ili možda zelenom travom? Kaže da je plava previše tužna, a da je zelena dosadna kao zelena salata. Ali šta ćemo sa bijelom? Bez nje ne bi bilo ni snijega, ni oblaka. Znate šta, meni se čini kao da mi imamo neki sukob boja. Ovo može riješiti samo neka lijepa priča. Pa naravno, hajde idemo kod našeg učitelja, starog mudrog mrava. On uvijek ima neku priču. Magic Boy, ideš sa nama. Stari mudri, mi smo spremni za našu priču. Čekamo te. Evo ga, došao je. Čujem da neko ima probleme sa bojama. Evo jednog podsjetnika da su sve boje važne. Poslušajte pažljivo. Jednom davno u čarobnoj zemlji živjelo je 5 nevjerovatnih boja koje su čuvale šarenilo svijeta. Svaka od njih imala je svoju jedinstvenu osobinu i zadatak da sačuva ljepote prirode i radost svih bića. Zelena boja, poznata kao Zelenka, bila je kraljica prirode. Ona je štitila šume, livade i polja. Zelenka je imala moć da proljepša svako drvo i svaku travku, dajući im snagu, nadu i život. Kada bi Zelenka šaptala na vjetru, sve biljke bi se zelenile i plesale na suncu. Plava boja, Plavko, bio je čuvar mora i neba. On je pružao osjećaj mira i smirenosti. Kada bi Plavko zasvijetlio na nebu, dan bi bio vedar, a kada bi se spustio na more, morske talase bi obavijao u plavi plašt, čuvajući podvodne svjetove od zla. Žuta boja, sunčana, bila je simbol radosti, topline i energije. Ona je osvjetljivala sunce i cvijeće, donoseći osmijeh na lica svih bića. Kada bi sunčana zasjala, cijeli svijet bi se okrenuo u veselju i igre bi počinjale. Crvena boja, vatrena, bila je hrabra. Ona je čuvala ljepote cvjetova i plamtećih zraka sunca. Vatrena je imala moć da pokrene najjače želje i hrabrost u srcima djece i životinja. Kada bi vatrena blistala, sve bi se činilo mogućim. Bijela boja, snježina, bila je simbol čistoće i mira. Ona je štitila snježne vrhove i oblake, donoseći mir i spokoj. Snježina je imala moć da umiri svađu i donese čistotu na svijet. Djeca koja pronađu i njeguju ove osobine boja u sebi, poniznost, radost, mir, hrabrost, zahvalnost, strpljivost, dodaju svijetu ljepotu. Svako od nas ima svoju jedinstvenu boju i osobinu koja može obogatiti svijet i učiniti ga ljepšim. Neprekidno tražimo boje u prirodi i u sebi. Ako ikad pomislimo da smo ih pronašli, to bi bio prvi znak da smo ih izgubili. Svaka boja ima svoju ulogu. A vi sada pravac i pronađite boje u sebi. Pa divna priča, ali hajde, idemo u kutak. Svaku svoj kutak neka trči da analiziramo ovu priču. Crta, šta se danas crta? Šta crtamo? Danas crtamo jedno veliko dugino srce. Ovo su upute. Prvo nacrtamo jedno veliko srce i podijelimo ga na 5 dijelova. Crveni dio označava hrabrost,
žuti radost, zeleni priroda, plavi mir, a bijeli čistota. Djevojčice i dječaci, kući sa bratom, sestrom, drugarom, mamom, tatom i vi nacrtajte Dugino srce i razmislite koja boja vas asocira na neku osobinu. A Mravka Crtka pokaže nam kako izgleda rad kada se nacrta do kraja. Pa bravo, fantastično. Pa to je nešto divno kada crtamo o lijepim osobinama, onako kako je to objasnio stari mudri Mrav. Mravko, šta imaš ti reći na taj crtež? Pa naravno, da. A kada je crtež čaroban, možete li misliti kako će biti čaroban novi trik? Magic boja. Pozdrav Magic Boy. Pozdrav! Danas imam trik sa šarenim čašama i sa loptićom. Ovdje imamo žutu, plavu i crvenu čašu. Pokazat ću vam da su čaše potpuno prazne. Crvena čaša, potpuno prazna. Plava čaša, prazna. I žuta čaša je potpuno prazna. Prazno. Sada, pošlagat ću čaše. Okrenut ću ih. Stavit ću čaše ovdje. Uzet ću loptiću. Stavit ću je na plavu čašu. Žutom i crvenom čašom ću poklopiti plavu čašu. Reći ću abrakadabra, lupiti crvenu čašu, plješnuti prstima i loptica je prošla kroz... Loptica je prošla kroz čašu. Pa ovo je stvarno čarobno. Kako si to uspio, a vjerujte da sam provjerio da su čaše stvarno bile prazne. Za ovu epizodu i za ovakvu priču stvarno, Mravko, moramo da nađemo pjesmu koja će nas sve očarati. A ko da nađe bolje pjesmu od naše princeze Mravke Plavke, princezo grada Mravinjaka? Dobar Vaše dan. visočanstvo. Dobar dan. Imate neku pjesmu za nas? Naravno da imam. Ostavila sam šarene mravotične note na klaviru za vas. Pa to su note. To je neki G-dur, pa neki D-dur, pa ovo će da zvuči i čarovno. Pronađi boje sve u prirodi i u sebi. Pronađi boje sve da šarenilo nestalo ne bi. Pronađi boje sve U prirodi i u sebi, pronađi boje sve, da šarenilo nestalo ne bi. Pa bravo, Mravka Plavka. A sada, djevojčice i dječaci, na noge, jer dolazi vrijeme za plesne pokrete uz Mravka Travka. Pronađi boje sve u prirodi i u sebi. Pronađi boje sve da šarenilo nestalo ne bi. Pronađi boje sve u prirodi i u sebi. Pronađi boje sve da šarenilo nestalo ne bi. Pa ovo je mravotično. Mravotična pjesma i mravotičan ples. Mravko? Djevojčice i dječaci, idemo da vidimo šta smo naučili u današnjoj epizodi. Danas smo naučili da sve boje imaju svoje mjesto i svrhu. Kada se spoje, svijet postaje ljepši. I u nama postoje te osobine. Pronađi svoju boju. A sada, maestro muzika!
žutom bojom sunce grije, crvena se ruža njemu smije, na plavom nebu oblaci dišu, u jesen nam šalju kišu, a zelena trava voli da spava, dok bijeli behar miriše, a zelena trava voli da spava, dok priroda pleše. Pronađi boje sve u prirodi, u sebi, pronađi boje sve, da šarenilo nestalo ne bi. Pronađi boje sve u prirodi, u sebi, pronađi boje sve, da šarenilo nestalo ne bi. Zelena trava voli da spava, dok bijeli behar miriše, a zelena trava voli da spava, dok priroda pleše. Pronađi boje sve u prirodi, u sebi, pronađi boje sve, da šarenilo nestalo ne bi. Pronađi boje sve u prirodi, u sebi, pronađi boje sve, da šarenilo nestalo ne bi. Djevojčice i dječaci, dobrodošli u kućicu našeg Mravka Travka. Dobrodošli u još jednu Mravkovu priču. Minju, drugari, baš sam vas čekao. Mravko, da li si spreman za novu avanturu? Naravno! Kuda nas vodi čarobna travka? Danas ćemo upoznati malu vjevericu koja je imala samo jedan lješnik. Jedan lješnik, ali i jedno veliko srce. Samo jedan lješnik. Baš me zanima šta će se dogoditi. Hajde, idemo to zajedno otkriti. Mala vjeverica je krenula u potragu za hranom. Majka joj je bila bolesna. Ležala je u postelji, pa se mala vjeverica trudila da majci što više pomogne i olakša. Sav posao je na nju spao. Bilo je dovoljno da u šumi pronađe barem jedan lješnik, da ga za taj dan pojedu. Skakutala je po drveću i nešto joj zapade za oko. Ugledala je stariju vjevericu koja je brojala na 10 lješnika. Približila joj se. Šta hoćeš, bježi od mene, ne dam ti lješnik. Ovo sam sama svojim prstima nakupila. Oprostite, mislila sam da vam treba pomoć da unesete lješnike u kuću. Lažeš, mala prevrtljivice, reče stara vjeverica, bojeći se za svoj plijen. Ne tražim od vas pomoć, u prirodi ima koliko hoćete lješnika koji čekaju na mene, reče mala vjeverica i nastavi skakutati. Mala vjeverica pronađe svoj lješnik i požuri kući da ga sa majkom pojede. U blizini svoga drveta na zemlji je ugledala izgladnjavu vjevericu kako leži. Šta je bilo, Vivi? Upita mala vjeverica, približavajući se Vivi, svojoj komšinici sa drveta pored njene kuće. Nemam više snage da po ovom hladnom vremenu tražim hranu i sama znaš kako je teško. Sva si pokisla, daj mi ruku da ti pomognem, reče mala vjeverica.
Pusti me da umrem ovdje, nemam više volje, reče Vivi, roneći suze jednu iza druge. Mala vjeverica se u tom času prisjeti riječi koje joj je govorila majka. Daj od onoga što imaš i ne boj se gladi. Tada je prepolovila svoj lješnik i podijelila ga sa Vivi. Pomogla joj je da se smjesti u kućicu i pokrila je mehkanom dekom, te ostavila da se odmara. Kada je stigla kući, zatekla je majku na nogama. Majko, majko moja, ne vjerujem šta moje oči vide, ali kako? Lijepa kćeri. Prije, na malo nego ćeš kročiti u kuću, osjetila sam da mogu ustati na noge, kao da mi je nešto odnijelo bolest. Mala vjeverica se baci majci u naručje. Znala je da je majčino ozdravljenje nagrada za njenu plemenitost. Znači, dobrota stvarno ima moć. Dobrota možda nije čarolija, ali često učini da se dogode najljepša čuda. U šumi je te noći padala nezapamćena kiša, a oluja je savijala drveća. Kasnije se pričalo da je u nevremenu stara vjeverica izgubila sve što je pohlepno godinama čuvala. Sada razumijem zašto si nas doveo u ovu priču. Da nije važno koliko imamo, nego koliko smo spremni podijeliti s drugima. Djevojčice i dječaci, hvala vam što ste bili s nama. Vidimo se u sljedećoj Mravkovoj priči. Minju, minju, pozdrav, djevojčice i dječaci.